Policija na telefonu, a među prosvjednicima smijeh i dobro raspoloženje 16. jutra na prosvjednom punktu kod Županje. Sve je upućivalo na to da će i jedni i drugi uskoro svojim kućama nakon tolikih dana i noći provedenih na hladnoći, snijegu i kiši. Čekala se još samo pisana potvrda dogovorenih točaka iz ministarstva. Od tih svih 12 mogu reći da smo sve prošli i ostala jedna jedina, ajmo reći, točka sa kojom ne možemo biti zadovoljni, a ta je točka, znači punkt 15. ili 14. da vidimo da li će Europska komisija dozvoliti klanje ili nije. Znači, možemo reći ovako, da stožer za obranu hrvatskog sela i sindikat hrvatskih seljaka spasio je tradiciju, hrvatsku tradiciju. Da ljudi ovih tu nije bilo, ne bi ništa bilo, vjerujte mi. Vjerujte mi, znači, nema više eutanazije zdravih svinja, to poručujem svima, imat ćete i svi ćete po repu dobiti od inspektora, policije i tako dalje, koji budu radili protiv hrvatske države. Nema eutanazije zdravih svinja. Budemo li na bilo koji način izigrani, ponovno ćemo se vratiti s prosjedima nakon nove godine, poručili su iz stožera za obranu hrvatskog sela. To nikakav problem neće biti. Ali sada će biti, znači, prvenstveno će biti tema poljoprivredno zemljište i natječaj. Ićemo na rušenje svih poljoprivrednih natječaja na način koji su jednostavno zlorabljeni i nisu oni za selo i za OPG, znači za male obiteljske poljoprivredne gospodarstva, nego ih dobivaju oni ljudi koji su doslovno, ajmo reći, veliki koncerni. Ponašanje premijera Plenkovića u svemu ovome Pokrovac je ocijenio nedoličnim. On je dorastao ovom hrvatskom narodu, on je dorastao ovom hrvatskom poljoprivredniku, znači njega ne zanima ovaj čovjek koji je danas 15. dan na zimi, ono njegovo 18 ljudi. To može biti možda da on misli da 18 ljudi koordinira sa ovim prosvjedom. Ne, sa ovim prosvjedom, gospodine Plenkoviću, ja samo koordiniram. Ja sam odgovoran. A 10.000 je bilo ljudi direktno uključeno u prosvjede. S druge strane, Pokrovac je pohvalio angažman novog potpredsjednika vlade i ministra obrane Ivana Anušića, koji se kaže ponio odlično. Odlično. Mislim, gledajte ovako. Mi poslije ovoga, znači, imamo ponovo sastanak, znači za 7 dana, to će biti negdje, da li 14. ili 15. imat ćemo ga u Slavoniji, gdje će biti prisutan potpredsjednik Anušić, bit će prisutna ministrica, i znači za tih 7 dana ćemo vidjeti da li to ide onim redoslijedom kako smo mi dogovorili sa ministarstvom i sa potpredsjednikom vlade. U svakom slučaju, prosvjedi su pokazali da se može doći do promjena i isplati dići svoj glas, kažu ovi ljudi. Prvenstveno se pokazalo odlučnost, ne samo odlučnost Slavonije, nego gotovo cijele regije od Zagreba prema istoku, prema Slavoniji, da su svi seljaci složni, da su svi seljaci ujedinjeni, što se moglo vidjeti i ovdje. Što se tiče ekstremista, oni su samo u premijerovoj glavi, poručuju iz stožera. To je, znači, ono potez, govor, riječ, rečenice ili slova jednog očajnika koji tone, a vata se za bilo kakve slamke spasa. Nažalost, mi ćemo i ovdje smo pokazali našu odlučnost i pokazat ćemo našu odlučnost i na sljedećim izborima. Ovdje u ovoj vatri koja gori, izgorilo je preko 2000 iskaznica HDZ-a. Seljak neće rušiti državu jer on je država, a prosvjed će uvijek biti opcija, poručili su na odlasku seljaci, sretni jer će Božić proslaviti u krugu svojih obitelji.